zatim je bila ovdje obznanjena tzv. Prethodna lista gdje su bili bodovani sukladno svim materijalima koji su pristigli. Nakon toga smo dozvolili svima onima koji su utvrdili da ima neke nelogičnosti, da smo možda krivo zbrojili, da je neka greška nastala tijekom ocjenjivanja, bodovanja, to jest nakon 5 dana prijave, ponovno se sazvalo povjerenstvo, analiziralo je sve pristigle zahtjeve i pritužbe i evo konačno sa današnjim danom smo utvrdili listu prvenstva upisa u dječje vrtiće grada Pule, o kojoj će malo podrobnije izvijestiti pomoćnica Elena Bukarić. Mislim da na prošloj tiskovnoj